Pozdrav dragi fanovi Zadarske županije i grada Zadra iz kojega evo gledate upravo ove prizore. Ovo je na gornjoj strani mosta koji spaja poluotok, odnosno stari dio grada sa novim dijelom. I to je zapravo jedini most koji ide preko ovoga, nazovimo, zaljeva. Znači, polako dolazi septembar, a onda oktobar ili ti po naški rujan i listopad. To su inače moji najomiljeniji mjeseci u cijeloj godini. Nije više toliko vruće. A ljeto je još uvijek i panu one prve kasno ljetne ili ti rano jesenske kiše. Nekako cijela atmosfera bude čistija, nema vodene, znači pare, one neke izmaglice, nebo je plavo, oblaci ako ih ima su bijeli. Znači, iluminacija, osvjetljenost je dobra i pored toga što je to pravo vrijeme za snimanje, jednostavno meni sve tada puno ljepše izgleda nego inače u drugim dijelovima godine. Priroda onako malo živne, trava za zeleni, a onda ide ono, jeli, berba grožđa. I tako jedno zaista fino vrijeme. Hello. Naime, toga sunčanog popodneva smo ja i moja gospođa Šu došli u grad da uzmemo ključeve od stana od našeg stanodavca, jer eto, mojoj gospođi koja je inače rođena i odrasla u Šangaju, Narodna Republika Kina, život na selu, na farmi gdje se nalazi moja kuća, a to je nekih 30 km od Zadra. Dakle, takav život je za nju izgleda poprilično dosadan i besperspektivan, pa smo eto odlučili da do daljnjega živimo u gradu Zadru kao podstanari. Inače, do sada ja sam jako malo proveo vremena u Zadru. Svaki put to bi bile samo
ture od pola dana ili bi u pitanju bila, ne znam, neki posao, odlazak u bolnicu i slično. Uglavnom, osjećao sam se tu kao na neki način kao i stranac. Da duše, ja se tako osjećam više manje svugdje gdje nemam svoje jedan na jedan, što se kaže. Dakle, priča je ta da sam ja završio srednju školu u Benkovcu, a moji vršnjaci, sjećam se, kojima su roditelji, na primjer, radili u Njemačkoj, ili su, ne znam, radili negdje u Zadru, u tadašnjoj industriji jugoslavenskoj, su napravili kuću u Zadru i onda bi tako moji vršnjaci išli u srednju školu u Zadar. I onda bi eto, zapravo bi u tim formativnim godinama srednje škole bi se možda razvijeli pod utjecajem tog življenja u tome gradu, Zadru. Tako da ja sam, znači, to je mene mimoišlo i ja sam zapravo novajlija u gradu Zadru. Pa eto, da Zadar nije glavni grad županije u kojoj, znači, živim, moglo bi se reći da nema nikakve razlike u doživljavanju grada Zadra od strane mene u usporedbi, na primjer, s nekim ko je došao, ne znam, iz Like ili iz Slavonije tu. Dobro. Inače, meni je zanimljiva ta migracija sa sela u grad, točnije sa sela u Ravnim Kotarima u grad Zadar. Zanimljivo mi je to s nekog i šireg sociološkog, antropološkog gledišta. Naime, ja sam možda zadnja generacija koja se sjeća onog nekog staromodnog oblika seljaštva i života na selu, a onda je raspadom Jugoslavije i stvaranjem nove Hrvatske države došlo do jedne velike promjene toga starog načina života na selu, a kojeg je definirao onaj Srp na crvenoj komunističkoj zastavi, Srp i Čekić. Dakle, otpočela je ta migracija u grad i sela više nisu vrvila od mladih ljudi i domaćih životinja, već su se nepovratno promijenila.
Pa mi sad baš pade na pamet jedno razmišljanje jednog mog prijatelja koji je onako oštroum i mudar, a koji je kazao povodom svih ovih turbulencija koje su slijedile nakon pandemije, kada je naša ekonomija činilo se da je ranjiva dosta, kao i svugdje u svijetu. Veli tako on za one ljude prije koji su živjeli u to doba, kaže, oni su bili napola gladni, ali nisu mogli krepati o gladi. Dok mi danas sve imamo, ali nam se može to dogoditi. Šta je htio kazati? Samo je kazao da je narod prije bio oni rugged individuals, znači to su bili čvrsti pojedinci koji su živjeli od svoga rada. On je ipak znao da preživi na zemlji. Znači, znao je kako se uzgaja, ne znam, kukuruz i pšenica, kako se kokoš nasadi da leže, piliće i sve to. I naravno, ljudi su živjeli oskudno. Nekad je bilo suše, nerodne godine i tako dalje, ali oni su imali to u sebi, taj jedan preživljavajući taj instinkt, dok eto mi danas svega imamo na dohvat ruke po dućanima. Međutim, uslijed nekakve krize globalne, kad bi ne znam ti nabavni lanci i putevi bili zatvoreni, našli bi se u situaciji da u velikom problemu bi se našli, jer zapravo smo izgubili ta znanja i vještine koje su tada ti naši roditelji i djedovi imali u to doba. A ovo je čuvena zadarska šetnica, promenada Kale Larga dole na poluotoku. A dok gledate ove prizore sa Zadarske ribarnice, ja ću se vratiti na svoju početnu temu. Pa eto, kome se sluša, neka sluša.
A kome ne može da uživa u ovim prizorima svježe ribe iz Jadranskog mora. Znači, ti koji sada živiš u gradu Zadru, šta su tvoji preci od nekoliko generacija unazad na otocima, u Ravnim Kotarima, u Bukovici, šta su oni radili tamo od 80. godina prošlog stoljeća pa unazad do Drugog svjetskog rata i dalje do Prvog svjetskog rata i prije još. Znači, gledano na onaj povijesni period kada je Zadar bio samo poluotok, ono što vidiš unutar bedema. A okolo je bilo selo, livada, šikara, jel? Bitno je šta se one jele, a ne da li se zovu ovako domaće ili... Ovo onda su jele sve što treba. Sve što treba, a? Uglavnom u gradu ćete naći samo ovdje i ona dva mjesta domaće. I gledano na onaj povijesni period migracije stanovništva iz cijele Zadarske županije u Zadar, koji je počeo završetkom Drugog svjetskog rata kada se pojavila ta industrijalizacija i danas je taj proces više manje priveden kraju. Dakle, kako su živjeli i šta su radili ti ljudi u to doba? Većina njih nije imala obrazovanja i diplome, niti im je bila potrebna, jer nitko nije išao da radi u neko poduzeće gdje mu je to neko tražio da predoči. Nije se znači dizao ujutro na sat i putovao autom ili autobusom do posla, već je posao bio kod kuće. Koliko ga napraviš, rezultat ćeš vidjeti uskoro. Znači, ono što si posijao, to ćeš i požeti. Znači, ili si išao loviti ribu, ili si okopavao krumpire, ili si godio ovce na pašu, ali morao si da se trudiš. Znači, morao si biti stvarno istinski produktivan, jer to je ono što te je čekalo na kraju. Znači, nisi mogao dobiti na kraju mjeseca plaću, pa ne znam, ići u Lidla ili Kauflanda da kupiš sebi ono što ti treba. Znači, i bez nekih potvrda i diploma ti ljudi su morali posjedovati neka znanja i vještine. Jer inače ne bi preživjeli. I evo, laganom šetnjom sam došao ovdje na Muraj, na sjevernoj strani originalnog, izvornog, prvotnog, staroga grada Zadra. Znači, ovo je sjeverna strana bedema, tih zidina gradskih, i tako malo ću se prošetati ovom novo uređenom šetnicom koja više nije za
promet vozilima. Znači, isključio pješačka zona, a gledam gore na novi dio grada koji je nastao u prije spomenutom procesu migracije stanovništva iz ruralnih dijelova naše županije u grad Zadar. Dakle, u početku svugdje je bilo selo i polje. U stvari, bila je šuma najprije, pa je čovjek trčao goli bos po šumi, sakrivao se u nekoj špilji da ne promrzne. I tako je to krenulo, znači morao je iskrčiti šumu da napravi njivu, da nešto posije. Znači, ta jedna bijeda je izvorna, originalna. Čovjek se rađa goli bos, na svijet dolazi i nije imao ničega i onda je stvarao to kroz vjekove. I mi smo tu jedno kratko vrijeme, a iza nas ostaje i nastavlja se dakle ta civilizacijska stečevina, tehnološka dostignuća, nove znanstvene spoznaje, inovacije koje čine život nama lakšim. Tako da bi nam naši preci zavidili na ovome dokle smo došli. Odnosno, bili bi sretni jer to je bilo utkano u njihove snove da omoguće svome potomstvu bolji život od onoga koji su oni imali. Hello, dog. How are you? A ovo je pogled gore sa muraja, dole na pijacu, na gradsku tržnicu. Znači, to je mjesto gdje se proizvodi sa sela, poljoprivredni proizvodi distribuiraju gradskom pučanstvu. Prilična je gužva u gradu, ova sezona turistička je premašila očekivanja s obzirom na okolnosti kako je sve krenulo, na kraju je ispalo sve dobro. Neka,
bolje da je tako. Budemo zahvalni za naše goste koji dolaze i tretirajmo ih sa respektom i budemo fini i ljubazni prema njima. Stvarno nešto što volim da vidim, ovakve oaze prirode, znači park okružen sa betonom i asfaltom, svaka čast. Wow, this condo is gorgeous. Mislim se kako da završim video. Mnogo što sam napričao ovdje, pa ne znam kakav bi zaključak ili neki sažetak dao na kraju. Možda sam izgubio neku nit, neku prvotnu onu namjeru šta sam htio da kažem, pa odlutaš malo u ovaj ugao pa u onaj. Međutim, ne opterećujem se s time, ja sam u dobi, u godinama kada mi ne smeta to da neko misli da sam glup. To sam što jesam i sve pet što se tiče toga kako će ko reagirati na ovu moju retoriku, naraciju, kako bi nazvao. Možda ipak je glavno to da sam htio kazati da je što se tiče znanja potrebno jedno korisno znanje. Vidite, mi danas olako se proziva, ljudi sami sebe prozivaju stručnjacima i znanstvenicima i znalcima, a u biti od sve znanosti na svijetu najviše je kvazi znanosti, odnosno neznanosti, znači nečega što je tako. Isto tako, kad je u pitanju rad,
traži se efektivan rad, produktivan, učinkovit rad, znači koji je svrsishodan, koji je pojednostavljen, što je više moguće. Znači, odbačeni su neki suvišni koraci, postupci, procedure koje su suvišne, nepotrebne. Morate priznati da često puta to nije slučaj. Mi svi možemo svjedočiti pojavama gdje se mnogo toga može napraviti bolje, brže i efikasnije, ali ipak to nastavlja tako dalje da šljaka i onda mislimo da neće rezultirati nekim lošim ishodom. A na duži rok će upravo to da se dogodi, znate. Tako da ako misliš da to što na poslu nešto dovučeš se pa nešto trlj brlj šmrc brc i ideš doma i pretvaraš se da radiš, možda to na dugi rok ti se može i obiti u glavu. A vrijeme prolazi, znaš, ono uvijek postoji ono u ekonomiji što se zove oportuni trošak. A to je da si za to vrijeme mogao raditi nešto drugo što bi na duži rok bilo bolje za tebe, umjesto što tu kradeš Bogu dane.